Dobro večer, ja sam Aida Spahić, gledajte ovo je Nimb. Dobro večer, moje ime je Edis Deljković, najprije vijesti dana. Saznajte da li i zašto predsjednik federacije planira podnijeti ostavku. Reakcija Bramerca na negiranje genocida. Kako je prošla druga runda između Obame i Romnija. Saznajte kako se političari snalaze na zelenim površinama. Danas je u medijima osvanulo priznanje predsjednika HSP-a kako je predsjednik federacije Živko Budimir njegova greška i kako je zapravo sam Jurišić trebao da bude na njegovom mjestu. Za OBN Info večeras o ovome govori predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine. Politika je, znate već šta, nema potrebe da vas napominjem. Uvijek se traže nečije ostavke, danas si na vrhu, sutra te nema. Unutar te iste politike stalna su previranja, tako je danas osvanula vijest da je predsjednik Hrvatske stranke prava Zvonko Jurišić priznao kako je napravio grešku kada je za predsjednika federacije predložio svog stranačkog kolegu Živka Budimira i kako je i sam Budimir zapravo njegova greška. Tragom informacije pokucali smo i na vrata predsjednika federacije. Iako se ne želim spuštati na tu razinu komunikacije koja ne priliči ljudima koji se bave javnim djelovanjem, reći ću da je to notorna neistina, da je gospodin Jurišić mogao odlučivati sam o tome tko će biti predsjednik federacije, vjerojatno bi to bio netko iz njegove obitelji ili Mate Pavković. Kad smo već tu kod gospodina Budimira, interesiralo nas je i da li je moguće da je Zvonko Jurišić ucijenjen, jer se i o tome špekulira posljednjih dana. S obzirom na to da su kružile razne koverte, posebno u slučaju Rudnap, ne bi me začudilo da se čak može i govoriti i o slučaju ucjene. Morali smo spomenuti i predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Kažu predsjednici dva entiteta mnogo su se zbližili. To uopće ne želim komentirati. Rekao sam, to je zaista ispod svake razine komunikacije i neka to ostane njemu, odnosno gospodinu Jurišiću, da on objašnjava što je po tim misli. Tražili su to mnogi, a posljednji u nizu su predsjednici HDZ-a Bosne i Hercegovine i Saveza za bolju budućnost, Dragan Čović i Fahrudin Radončić, te smo i mi tražili odgovor na pitanje, hoće li predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine podnijeti ostavku. Kada bi zaista predsjednik federacije, odnosno Živko Budimir na poziciji predsjednika federacije, bio uzrokom kriza u Federaciji Bosne i Hercegovine i kada bi njegov odlazak riješio probleme građana Federacije Bosne i Hercegovine, vjerujte mi, ja ne bih ni sekunde o tome razmišljao. Spreman sam raditi na rješavanju političke krize u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali i Bosne i Hercegovine, jer ovo nije kriza samo u Federaciji, nego u cijeloj Bosni i Hercegovini. O tome sam spreman razgovarati sa svim političkim čelnicima, odnosno dužnosnicima u Federaciji Bosne i Hercegovine na tragu rješavanja ove političke krize. I ako zajednički zaključak bude svih da je rješenje krize u smjeni predsjednika federacije, neću zaista razmišljati ili sprečavati, odnosno neću ostajati na toj poziciji. Ali ovog trenutka smatram da trebamo sjesti, rješavati ovaj problem kroz institucije, a ne na nekim sjelima. Gospodin Budimir ovih dana veoma je tražen. Čuli ste šta je poručio. Treba da se nastavi sa radom i to je rješenje problema. Kada bi svako radio svoj posao, ne bi sasvim sigurno bilo sretnije zemlje od Bosne i Hercegovine. A glavni tužitelj Haškog tribunala Serž Bramerc izjavio je da je učestalo negiranje genocida u Srebrenici, u čemu prednjače čelnici Srbije i Republike Srpske, znak nepoštivanja žrtava. Izjavu srbijanskog predsjednika Tomislava Nikolića, koji je kazao da u Srebrenici nije počinjen genocid, pred Vijećem sigurnosti okarakterizirao je kao lošu i neusklađenu s međunarodnim presudama. I naš tribunal i Međunarodni sud pravde proglasili su ono što se dogodilo u Srebrenici kao genocid. Negiranje genocida ne doprinosi pomirenju. Ono što je potrebno ovom regionu je prihvatanje prošlosti i kretanje naprijed. Osvrćući se na odluku Sudskog vijeća Haškog tribunala kojem je ratni lider Republike Srpske Radovan Karadžić oslobođen dijela optužnice za genocid u svim općinama u BiH, osim u Srebrenici, Bramerc je istaknuo da se njegov ured žalio na tu presudu. Izrazio je očekivanje da će apelacijski sud nakon predočenja dokaza odlučiti da u optužnicu protiv Karadžića vrati genocid u drugim općinama. Glavni haški tužitelj shvata žalbe obitelji žrtava da procesi u Hagu predugo traju, kao i bojazan da bi Radovan Karadžić i Ratko Mladić mogli završiti kao bivši predsjednik Srbije Slobodan Milošević, odnosno da će umrijeti prije izricanja presuda.
Bramerc je istaknuo da su upravo iz tog razloga smanjili optužnicu Mladića u slučaju, ali da su pazili da ne umanji značaj nijednog počinjenog djela. 53-godišnja žena R.Đ. zadobila je teške tjelesne povrede kada ju je na tramvajskim šinama kod veterinarskog fakulteta na Dolac Malti u Sarajevu udario tramvaj, potvrđeno je u Ministarstvu unutarnjih poslova kantona Sarajevo. Nesreća se dogodila nešto prije 13 sati, a tramvajski saobraćaj je bio zaustavljen. Žena je primljena na klinički centar Univerziteta Sarajevo. Ima povrede glave i grudnog koša. Očevici kažu da je R.Đ. izgubila svijest, pala na šine prilikom čega ju je pregazio tramvaj. Bivši predsjednik Srbije Boris Tadić i aktuelni hrvatski predsjednik Ivo Josipović primili su ovogodišnju evropsku medalju za toleranciju. Tadić je nakon uručenja nagrade rekao da su oni Josipović prekinuli tradiciju po kojoj je konflikt dominantan, te pokazali razumijevanje koje nije tipično za odnose u regionu. Bez pomirenja nema razvoja, rekao je Tadić. On je istakao da pomirenja u regionu nema bez pomirenja unutar društva. Tadić, koji je dobio nagradu za angažovanje tokom njegovog mandata kao predsjednika Srbije, naveo je da se zalagao za pomirenje u ovoj zemlji, čime je, kako je rekao, podigao šanse svojim protivnicima da pobjede na izborima. Drugu predsjedničku debatu dobio je predsjednik Barack Obama, ali birači po pitanju ekonomije nešto više vjeruju guverneru Mittu Romneyu. Ni rukovanje, ni tapšanje po nadlakticama ne može ubijediti nikoga da se Barack Obama i Mitt Romney podnose. Već tijekom prvog pitanja kandidati su se usmjerili jedan na drugoga, a prvi je s napadom krenuo predsjednik Obama. Prvu debatu u Denveru lako je izgubio, a njegove pristalice zamjerale su mu da u njoj nije bio srčan. Kao što sam i ranije rekao, predsjednik je prihvatio kritiku. On je smatrao kako u posljednjoj debati nije bio dovoljno čvrst u izjavama. Ovoga puta Obama je bio agresivniji, prema mišljenju nekih analitičara možda i previše, što bi moglo odvratiti neke od neopredjeljenih birača. Početak debate nije obećavao Obami ništa dobro. Romney je bio jasniji kada se pričalo o ekonomiji, ali je nakon prvih pola sata počeo posrtati, pokazujući da nema rješenja za kritike koje mu je upućivao Barack Obama, prije svega po pitanju oporezivanja bogatih i odnosa prema kineskoj ekonomiji. Bila je ovo dobra debata sa istančanim razlikama između kandidata kada je u pitanju budžet, porezi, energetskom razvoju i drugim temama, ali na kraju predsjednik ne može odbraniti neodbranjivo. Nijedna količina istoričara ne može obrisati činjenicu posljednjih 4 godine. Ovom debatom Obama nije dobio mnogo, ali se zadržao u igri budući da bi još jedan poraz bio katastrofa za njegovu kampanju. Sada je njegov tim malo odahnuo do ponedjeljka kada je na programu treća debata, koja se više ne pominje kao odlučujuća. Opća je ocjena da je predizborna trka sada sasvim neizvjesna i da će tako biti do posljednjega trenutka. U nastavku ostale vijesti svijeta, 13 godina nakon što je dječak zapaljen, nakon čega će se znati ko je kriv. Umro je prošli mjesec od raka nakon komplikacija od požara. Tužitelji na osnovu video snimka koji je napravio prije smrti napokon će podići optužnicu. Dječaka Robija Middletona silovao je 13-godišnji susjed Don Collins, a 2 tjedna nakon toga na Robijev 8. rođendan zavezao ga je za drvo, polio benzinom i zapalio. Robi je zadobio opekline 3. stupnja i 99% njegova tijela bilo je u opeklinama. Dječak je čudom preživio i izdržao 200 operacija, ali je nažalost preminuo u oči svog 21. rođendana od raka. Protiv Collinsa je podignuta optužnica. Anonimusti su otkrili identitet osobe koja je ucjenjivala i preko interneta maltretirala 15-godišnju djevojčicu Amandu Todd, koja je zbog toga izvršila samoubojstvo. Amanda se objesila nekoliko tjedana nakon što je na YouTube-u postavila snimak u kome svoju životnu priču iznosi do detalja, ispisujući riječi na listovima papira koje je pokazivala kameri. Anonimusi tvrde da je fotografiju objavio jedan 32-godišnji Britanac i da su njegovi osobni podaci, uključujući adresu, sada poznati. Predsjednik Rusije Vladimir Putin kazao je da je posljednjih nekoliko mjeseci likvidirano 313 terorista, od toga 43 vođe, a uhićeno je njih 479. Putin je na savjetovanju o borbi protiv terorizma poručio da Rusija ima dovoljno snaga i sredstava osigurati maksimalnu sigurnost prilikom organiziranja međunarodnih političkih i sportskih manifestacija narednih godina. Australska premijerka Julia Gillard doživjela je iznimno neugodnu situaciju u Indiji.
Da, sasvim sigurno pamtit će to cijeli svoj život. Ona se tokom posjete Gandijevom memorialnom centru u New Delhiju saplela i pala. Naravno, kamere su to zabilježile, te je vijest o padu političarke postala glavna na svim indijskim medijima. Julie Gillard štikla je saplela se i pala, no nije joj trebalo dugo da se podigne sa zemlje, humorom zamijeni strid i nastavi svoj posao. Na konferenciji za medije koja je uslijedila istakla je da joj nitko ne treba zamjeriti jer muškarcima je lako, ali žene na poslu uglavnom moraju nositi cipele s potpeticama. Inače, ovo nije prvi put da australskoj premijerki i cipele zadaju probleme. U siječnju ove godine izgubila je cipelu bježeći od prosvjednika u Kamberi, a cipelicu je izgubila i tijekom svoje prošle predizborne kampanje. Unico osiguranje predstavilo je proizvode dobrovoljnog zdravstvenog osiguranja pod nazivom Unica Vital program. Unica je na taj način nastavila unapređivati svoju ponudu nakon što je 2008. godine prva tržištu BiH predstavila ovaj vid osiguranja. Unica Vital dobrovoljno zdravstveno osiguranje klijentima omogućava bržu i jednostavniju zdravstvenu uslugu bez dugotrajnog čekanja u medicinskim ustanovama po izboru klijenta ili u Unica mreži 35 ugovornih medicinskih ustanova širom Bosne i Hercegovine. Proizvodi u okviru ovog programa prilagođeni su kako financijskim mogućnostima, tako i potrebama klijenata. Vital program podrazumijeva set proizvoda dobrovoljno zdravstvenog osiguranja koji su prema osiguravaju korisnicima osiguranja van bolničko i bolničko liječenje u zemlji, a od danas i najnoviji proizvod Unica Vital Elite koji klijentima pruža mogućnost liječenja u inostranstvu i to u zemljama širom Europe. Sa jedinstvenim pokrićem koje uključuje 18 osiguravajućih rizika, Unica osiguranje u potpunosti preuzima brigu o zdravlju klijenta u Bosni i Hercegovini i u svim zemljama Europe. Došli smo do vremena, sutra se u našoj zemlji očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. U jutarnjim satima ponegdje po kotlinama sa maglom ili niskim oblacima. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura od 5 do 12, na jugu do 19, a najviša dnevna od 21 do 27 stepeni. U Sarajevu sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Jutarnja temperatura oko 7, najviša dnevna oko 21 stepen. A večeras su 20 sati, budite uz program OBN televizije i saznajte koji je Larin izbor za večeras. Od sada vaše omiljene serije gledajte u novim terminima. Larin izbor od ponedjeljka do petka u 20 sati. Sulejman Veličanstveni od ponedjeljka do petka u 21 sati. Uživajte u našem serijskom programu, a naravno i ovaj put vas napominjemo da snimak naše centralne informativne emisije možete pogledati na našem web portalu obn.ba. Gledali ste OBN Info, u nastavku slijedi sportski pregled vijesti, a potom i magazin. Doviđenja. Doviđenja.